Protekla posjeta predsjednika Hrvatske Ive Josipovića našoj zemlji dugo će se pamtiti jer je najavila uspostavu novih standarda u suočavanju sa prošlošću i građenju budućnosti. Bez obzira na to što reakcije na ono što je prvi put rekao i uradio hrvatski predsjednik nisu ujednačene, sve ukazuje na to da bi u buduće mnoga do sada teška pitanja sa susjednim državama mogla da se rješavaju brže i na zdravijim osnovama. Politike koje su 90-ih bilo iz zločudnosti, neznanja, arogancije ili ludosti, vjerovale da je rješenje za Bosnu i Hercegovinu podjela, posijale su u Bosni i Hercegovini, ali i u svojim zemljama zlosletno sjeme. Zavedeni su narodi, pojedinci požnjili rat, smrt i sakačenje stotina tisuća, milijune raseljenih, uništena gospodarstva, uništene obitelji, a ovdje u Bosni i Hercegovini ostavili za sobom rastrgano tkivo jednog nedvojbeno posebnog društvenog i kulturnog bića, utemeljenog na multietičnosti i multikonfesionalnosti. Duboko žalim što je Republika Hrvatska svojom politikom u 90. godinama prošlog stoljeća tome doprinijela. Prvom jasnom porukom mira i pomirenja nekog političkog vođe iz regije, hrvatski predsjednik Ivo Josipović u parlamentu Bosne i Hercegovine najavio je novi pravac kojim Hrvatska zajedno sa susjedima treba krenuti i priznati greške iz prošlosti ciljem osiguranja trajnog mira i stabilnosti. Josipović je tu istu poruku simbolično prenio i dan kasnije posjetivši Ahmiće i Križančevo selo u Srednjoj Bosni, stratišta Bošnjaka i Hrvata 1993. godine. Porukama pomirenja, poticajem državama regije, najavom ostavljanja prošlosti i okretanja ka budućnosti koja je sigurno u Evropskoj uniji, Josipović je zaradio pohvalu međunarodne zajednice, oštru osudu HDZ-a Hrvatske i odbacivanje dijela njegovog govora i podijelio mišljenje javnosti u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini. Jedni podržavaju Josipovićevu poruku, drugi su ogorčeni zbog svoje nemogućnosti da ostave prošlosti zaliječe rane iz ratova 90-ih. Svatko od nas ko obneša dužnost, ko među ostalim i kreira ili sukreira vanjsku politiku, mora voditi računa o ovim činjenicama. Ovo su povijesne činjenice. Dakle, Hrvatska nikada nije vodila agresorski rat. Ako ćemo tako nastaviti, vrlo brzo ćemo doći do toga što neki zapravo i žele, da smo u Bosni bili agresori, a u Hrvatskoj imali građanski rat. Ovo smatram kao jednu misiju dobre volje, kao nešto što je dobro za Hrvatsku i za Bosnu i Hercegovinu, za regiju, za jedan zdraviji odnos, za nešto što je u skladu sa deklaracijom o domovinskom ratu. Vjerujem da će predsjednik Josipović učiniti sve da Srbi dođu do svog predratnog statusa, jer ako žali za politikom koji je vodio Franjo Tuđman, on je upravo taj koji bi trebao da vodi drugu politiku. Promjenu kursa svoje politike prema Bosni i Hercegovini najavila je nedavno i Srbija usvojivši deklaraciju o Srebrenici. Srbija i Hrvatska su kraj marta nakon prvog zvaničnog susreta Tadića i Josipovića u Opatiji otvorili novo poglavlje u međudržavnim odnosima nakon zahlađenja uzrokovanom hrvatskim priznanjem nezavisnosti Kosova. Najbolji pokazatelj pozitivne promjene političkih odnosa Srbije i Hrvatske je dogovor da se tužba za genocid koju su podnijeli obje države riješi van sudskim dogovorom. Bez obzira na pojavu novih vrijednosti i političku relaksaciju odnosa u regiji, nema pozitivnog utjecaja na odnose u Bosni i Hercegovini, jer politički lideri u našoj zemlji ne dijeli istu želju za poboljšanjem odnosa sa susjedima, kao ni unutar zemlje. To najbolje pokazuju ocjene srbijanske deklaracije o Srebrenici, tumačenje Josipovićevog govora i njegove posjete Ahmićima i Križančevu selu. Taj otpor je najbolje vidjeti u prigovorima predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine Nikole Špirića i neprimjerenom mjestu za davanje izjava o slučaju Ilije Jurišića i Eju Paganića, predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Harisa Silajđića. Umjesto da ode u Beograd, Silajđić je iskoristio sajam privrede u Mostaru za rješavanje ova dva slučaja. Čuo sam gospodina Tadića da kaže da to nije u interesu Srbije, pa koja Srbija to onda radi? Dakle, ako se ne možemo etnički čistiti ovdje, onda nas mogu presretati po Londonu, Beogradu i tako dalje. Tegao sam ruku Harisu Silajđiću, koga znam također nekoliko godina i sa kojim imam dobru saradnju i dobar nivo razumevanja, nezavisno od reči koje su mi upućene na početku ovog sajma. Sa osmehom gledam i na teške reči. Relaksiranje odnosa Srbije i Hrvatske prema Bosni i Hercegovini pozivima na pomirenje je uočljivo, a pitanje je hoće li to stranački politički lideri u Bosni i Hercegovini iskoristiti, ne okrećući se ni Beogradu ni Zagrebu.